Konstatirali smo da je Hrvatska stvorila Španjolskoj više problema nego Italija, odnosno da Italijani praktički nisu zapucali. Da li vam je to dalo više optimizma pred utakmicu u ponedjeljak i kad ste završili utakmicu, s kojim ste zaključkom otišli, odnosno jeste rekli idemo ih dobiti? Mislim, nakon jučerašnje utakmice. Pa, pokazali su određeni... Ova utakmica je pokazala neke određene deficite u talijanskoj igri. Bili su jako po određenom položaju veliku većinu utakmice i sigurno smo vidjeli neke stvari koje bi mi mogli implementirati u našu igru koje ne bi pasale njima. Imamo još vremena za analizu, nismo još napravili detaljnu analizu zajedno sa stožerom. Siguran sam da će oni puno bolje uvjeriti, da će puno više vremena potrošiti na to gdje i kuda bi mogli najviše naštiti Italijanima. Sad, kroz iduće dane imat ćemo, ponavljam, dosta vremena. Pa da se ponovim. Jako teško utakmica za Italijane jučer, bili su u podređenom položaju veliku većinu utakmice. Što očekujem? Očekujem pobjedu i nadam se pobjedi, to je jedino što nas drži na životu i svjesni svega što smo napravili ove dvije utakmice ili što nismo napravili ove dvije utakmice, da trebamo popraviti, da u ponedjeljak izađemo maksimalno spremni i fokusirani samo na jednu stvar, a to je pobjeda. Pa prijašnje iskustvo u Italiji, neka dobra, neka loša i sve je to jedan dio odrastanja. Sigurno da nisam nogometno ostavio veliki trag i s jedne strane mi je žao zbog toga što nisam, a s druge strane sam svjestan da me to jako puno toga naučilo i da mi je dalo jedan vjetar u leđa za ostatak moje karijere gdje mislim da sam nakon toga bio kompletni igrač. Ovoga, kao što si rekao, prva utakmica protiv Španjolske nešto bolja igra, protiv Albanije možda nešto slabija. Što po tvojem mišljenju ne funkcionira trenutno u igri reprezentacije? Pa jako je to teško procijeniti, pogotovo meni, koji sam iznutra, možda se izvana malo bolje vidi. Jako je teško, s obzirom da većinu utakmice protiv Albanije se bio u podređenom položaju rezultatskom. Jedan plan igre se dogovoriš i nakon 10 minuta gubiš i sve ono što se dogovorio trebaš izmijeniti jer možda malo previše forsiramo prema naprijed pa pokušavamo s nekim riskantnim potezima jer gubimo i promašeni pasevi, izgubljene lopte, promašene prilike. Sve to stvara određenu nervozu i normalno da je teško igrati u takvim situacijama. Individualno mislim da bi svi, neću reći, trebali dati više. Ne mogu pokazati prstom u nijednoga na bilo kojem treningu da mogu reći da nije dao maksimum. Svi se trudimo, svi želimo više. Trebamo možda pokazati ne malo veće zajedništvo, nego da jednostavno svi pušemo u istom smjeru, da smo svi, kako bi to najlakše rekao, da jednostavno sve te taktičke zamisli koje imamo, koje nam stožer da, da budemo slijedili jednosmjerno. Držimo se jednog plana igre, a ne trebamo imati previše ideja sa strane. I jako puno toga se piše, jako puno toga se priča, spominje se neka negativna atmosfera zbog nekih kritika koje su bile ili prema meni ili prema bilo kome od mojih suigrača. I to je, znači, profesionalni sport, pogotovo kad igram na igraš na ovom nivou, reprezentacija iznad svega i nebitno da li je trener uputio kritiku meni ili nekom drugome. To su sve stvari, mi smo svi odrasli muškarci koji trebamo preći preko toga i idemo dalje. I fokusirani smo i vjerujte da je od prvog do zadnjeg, od prvog u stožeru, od trenera do zadnjeg igrača, do ekonoma i svih ostalih ljudi koji su tu, svima nam je u cilju da Hrvatska ostvari što bolji rezultat. I svi bi dali sve i svi vjerujte dajemo sve od sebe da to ostvarimo, a
nekad ispadne drugačije, nekad prva akcija protivnička završi u našem golu, nekad te ne pomazi sreća. Ne kažem, bilo je puno situacija, puno utakmica koje smo odigrali loše, a pobjedili smo, bilo utakmica puno koje smo odigrali dobro, a izgubili smo. Svjesni smo svega što je bilo, svjesni smo šta nam treba u ponedjeljak i vjerujte da tu utakmicu dočekujemo spremni.